U vjenčanoj sali Vodnjanske komunalne palače čelni ljudi grada potpisali su ugovore o stipendiranju s učenicima i studentima za akademsku godinu 2022-2023. Ove godine 13 novih stipendista, 4 učenika srednje škole i 9 studenata. Od ove akademske godine stipendije su povećane. Studenti mjesečno primaju od 200 do 250 eura, ovisno o prosjeku ocjena. Srednjoškolci pak primaju 80 eura mjesečno. Danas kreće uplata za prethodna 3 mjeseca, a zatim svaki mjesec za ukupno 10 mjeseci stipendiranja. Srećom, evo, uspjela sam dobiti stipendiju, jako sam sretna zato što će mi svakako biti od velike pomoći za platiti stanarinu i pomoći za svakako bilo koje troškove u vezi faksa, i super je to što nas nastavljaju pratiti do kraja obrazovanja. Puno mi znači, onako, za općenito potrepštine za školu, isto za članarinu za treninge i općenito će pomoći. Grad svoje stipendiste prati do samoga kraja školovanja, sve dok imaju status redovnog studenta. Što znači da jednom kada apliciraju za stipendiju, ne moraju se više prijavljivati, jer stipendiju dobivaju kroz cijelo školovanje. Kad dobiju stipendiju, mi ih pratimo do kraja njihovog školovanja, ne moraju se prije javiti na natječaj, nego njihova obaveza je da do 31.10. svake godine donesu potvrdu o upisu, samo to. Pa znači mi jako puno, zato jer mogu platiti dom s time, mogu neke studentske, ne znam sad, stvari platiti s time, i znači mi zato jer me prate od početka do kraja obrazovanja. To je jako dobro zato što se ne moram brinuti onda sljedeće godine da se ponovo apliciram i tako. Vi ste najbolji od najboljih, ponos vaših roditelja, ali i grada. Stipendije koje ste dobili priznanje su vašeg rezultata i truda. Učite, usvajajte nove vještine i vratite se našem gradu, ali isto tako nađite si vremena za opuštanje i uživanje, jer se nalazite u najljepšem razdoblju vašeg života, poručila je novim stipendistima dogradonačelnica Del Caro Hrelja.